Zanimanje, e, tako da e, ja ću vam u ovih narednih 45-50 minuta e, pokušati prenijeti informacije e, što je Skyway projekt, koje se mogućnosti pruža, e, kako to izgleda e, već sada, kako će izgledati u svijetu, e, što se do sada odradilo i nadam se da ću uspjeti makar jedan dio toga. U prvom dijelu ću vam objasniti o Skyway projektu, zatim u dalje o mogućnostima koje pruža da bi na kraju dali sve potrebne informacije oni vi koji ste već u sustavu dobivate i na mail ako pratite YouTube linkove pratite Facebook grupe i našu zajedničku za ove naše područje e, tako ima i ruskih ima i e, međunarodnih facebook grupa gdje uvijek možete biti u toku zbivanja e, mogu samo reći da dnevno e, bude između 10 i 20 informacija naravno mi ih sve ne prenosimo da jednostavno ljudima ne, ne dosadimo sa svime ali je bitno znati da se događaju Puno stvari, puno pozitivnih stvari i e, puno e, dobrih, dobrih stvari što su ranije odradili, što su planirali pa su čak nešto i više odradili. Skyway to je jedan novi transportni sistem, dakle nije samo jedno vozilo, e, nije samo jedan novi vlak ili novi e, tramvaj nego potpuno nova vrsta transporta. Ako gledamo cestovni promet, zatim željeznički promet, pa zračni promet, pa morski, riječni, dakle Skyway jedna nova, nova generacija transporta. Ono što je bitno reći na samom početku, da je Skyway pomno planiran, više od 38 godina, sada je 39. godina, Uh, gospodin koji je uh, načeo tu temu je Anatolij Edoardović Junicki on je imao jednu viziju još uh, uh, prije više godina mnogi koji su tu možda je, nisu se ni rodili i uh, vidio je da je postala potreba velika potreba u svijetu za uh, bržim prijevozom za sigurnim prijevozom i uh, da se izbjegnu gužve, to je, to je naj, najbitnije, i da ne bude taj prijevoz skup. Neću puno o njemu, vlasnik je više od 140 patenata, 18 monografija, 200 znanstvenih radova, inače je on prvi čovjek Skyway grupacije, našeg holdinga, sa kojim mi radimo, i on je, dakle, taj koji odlučuje što će biti dalje u Skywayu. Dakle, nije to posao neki MLM posao koji je sada pet ljudi pokrenulo prošli tjedan ili prije godinu dana, nego nešto što već funkcionira, a bilo je potrebno da se može izaći na tržište i zato su angažirali nas kao grupu ljudi koji ćemo pridonijeti tome i da se sve to dobro pokrene. Plan je bio da se podijeli u 15 faza i oni koji su znali za Skyway 2014. godine u šestom mjesecu su mogli krenuti u Skyway sa vrlo, vrlo visokim rizikom jer tada je još bilo sve na papiru sve su to Bile dobre stvari, ali sve je sve još bilo uvijek na papiru i u projektima. Kako se faza mijenjala mi smo sada u osmoj fazi i osmoga ožujka, 8. Osmog marta prelazimo u devetu fazu. Tako da sada prelazimo iz visokorizičnog investiranja u niskorizični, zato što su se mnoge stvari već dogodile. Tu ćemo se još vratiti nazad, samo sam htio reći da je kompletan ovaj sistem podijeljen u 15 faza. Oni računaju da će najkasnije do kraja godine ove godine, 2017. biti završena i 15. faza. Međutim mi smo sada dobili informacije da je navala ogromna, veliki interes, puno dobri stvari se dogodilo, tako da e, možda će se neke faze ispajati, ne preskakati, znači moguće da ne znam iz desete se e, onda spoji odmah i 11. i 12. fazu da se odradi u jednom vrlo kratkom periodu. Tako da vrlo brzo može doći do 15. faze. Kada se dođe do 15. faze, tada je jedan park u okolici Minska koji je predviđen za svjetsku prezentaciju, će biti završen i moći će se krenuti van na svjetsku burzu. Evo malo da se vratimo nazad u Skyway. Trenutno 220 visoko obrazovanih stručnjaka, inženjera, graditelja, radi u timu, uglavnom su oni smješteni u Minsku ili u okolici Minska, ima nešto u Moskvi, nešto u San Petersburgu. Dakle, Rusija, Bjelorusija, tamo, tamo je, se događa najviše stvari što se tiče Skyway-a. Inače, ima preko 300 zaposlenih ovog trenutka u skyway -u. Zašto je Skyway potreban i zbog čega će ga ljudi sve više i više naručivati i graditi. Zato što je u pola jeftinije u odnosu na izgradnju klasične željeznice, u pola jeftinije je održavanje, oni koji će investirati imat će brzi povrat uloženog i ono što je bitno, već sam spomenuo i na početku, 4 do 5 puta brže nego klasična željeznica. Maksimalna brzina je 500 km na sat, već sada se radi do brzine 800 km, čim se to bude dozvolilo, homologacija pustit će se i do 800 km na sat. Može se prevoziti bilo kakvim bilo kako je vrijeme, znači velike hladnoće, ekstremne vrućine, ne postoje prepreke preko planine, uvale, rijeka, kanjone, znači sve to može funkcionirati. 100% će se pokretati sa obnovljivim izvorima energije, oni su rekli da neće ni jednu litru ili kilogram fosilnih goriva koristiti. Vrlo su tihi i što je svima nama bitno, želimo stići tamo gdje smo se uputili, znači siguran prijevoz. Kad sjednemo u avion, uvijek imamo onu dozu straha, pa hoće li sletiti normalno, da li će se pokvariti, da li će biti neki problem, znači uvijek postoji mal, mala sumnja, svi vi koji ste letjeli avionom, vjerujem da nikada niste ono, a ah, sigurno 100% ću stići, a uvijek postoji ona sumnja. Imamo nekoliko vrsta prijevoza koji su već i naručeni, Dakle, mi smo već sada u takvoj fazi kada možemo reći da su potpisani ugovori. Gradski prijevoz možemo svrstati trenutno na dva dijela, to su Unibus i Unibike. Unibike su konstruirani za gradski prijevoz jedne do tri osobe i može biti u raznim parkovima prirode, nacionalnim parkovima znači za rekreaciju, a isto tako mogu funkcionirati kao i e, taksi. E, Unibus e, kreće od sedam sjedala, pa kapacitet može biti, ako se povežu e, ovi veći, do 168 osoba. I, e, Unibus i Unibike mogu se kretati brzinom do 150 km na sat. Znači najbitnije, ne postoje raskrižje nema gužva, promet u oba smjera, znači ne postoji mogućnost sudara i e, taj prijevoz će biti e, strahovito brz. Tako da to će biti interesantno u gradovima, a vidjet ćemo sada ove zemlje koje su naručile kada budu postavile prve unibusove i unibajkove. Teretni program ili unicar, za prijevoz više vrsta tereta, brzina do 120 km na sat, razdaljena neograničena, znači od Berlina, od Barcelone do Vladivostoka, znači može funkcionirati. Već imamo i njih naručene, a prvoga kad budemo išli posjetiti taj ekotehnopark, onda ćemo vidjeti uživo kako to funkcionira, jer će biti i teretni prijevoz gotov tamo. Zatim imamo Uni Speed za velike brzine, najatraktivniji. Oni povezuju gradove, regije, države i kontinente. Brzine do 500 km i kapacitet do 500 osoba. Isto nema limita što se tiče razdaljene. Ja jedva čekam da se provozamo sa jednim takvim. Prvog sedmog još neće biti gotova sasvim ta trasa, ali do kraja ove godine će biti u okolici Minska i to gotovo. Otprilike ovako izgledaju, znači jedan Unibus gore, dolje, a gore Unispeed brzine teretni program, znači ima trenutno 16 gotovih projekata, znači koji mogu odmah krenuti u proizvodnju. Teretni program, znači ovako mogu se slagati kutije, može se šljunak, pjesak, razne vrste tereta i ono što je interesantno, mogu se kretati nagibom od 60 stupnjeva. Dakle, i najstrmije planine mogu se izgraditi i povezati ako ima neki rodnik u planini i recimo do mora povezati na neki brod i čak do 50 metara u more dubine 35 metara mogu se izgraditi malene luki koje će puniti brodove znači bitno će pojeftiniti i ubrzati utovar robe na brodove ova je jedan unibike sa tri sjedala Zatim, kao što sam rekao, za rekreaciju, za turizam mogu se povezati. Isto tako, posjećivanje raznih e, ritova nacionalnih parkova. Kratko samo, što je hur željeznica, znači potpuno jedan, e, jedan no, nova, nova vrsta, transporta uh, gradi se od 3,5 do 15 metara u gradu, a van grada do 35 metara visine ako je to potrebno. <gled> uh, zašto je gore? Zato da uh, ne narušava izgled, znači ne mora se graditi neka cesta, neka željeznica na tlu, dovoljno je postaviti na stupove i stvar već funkcionira. Ako imamo autocestu možemo na onoj zelenoj površini između dvije trake E, isto znači na, e, postaviti stupove i već se juni speed ili juni busovi mogu e, kretati. Što se toga tiče e, imamo veliku prednost ako je na visini e, 90% otpor zraka ako je e, znači vučna sila e, gorivo fosilno gorivo se troši najviše znači na otpor zraka, pogotovo ako se voži brže od 100 km na sat, i 10% za otpor kotrljanja. Pošto je to iznad tla, drastično se smanjuje otpor zraka i 45% se manje energije je potrebno. Elektromotori će ići, rekli smo, na stupovima će biti vjetroelektrane, solarne elektrane, a po potrebi mogu se ispajati na gradsku mrežu. Tračnice su isto specijalno napravljene. Ova sa ljeve strane je klasična tračnica na kojom se voze svi vlakovi, šinobusi, teretni, brzi vlakovi i naravno to ne može dugo ovaj, biti ni kvalitetno. Veliki je otpor kod trljanja, i dodirne površine su male, tako dolazi i do trošenja kotača. Jedan od izuma gospodina Junickog je upravo i to da dodirna površina bude vrlo precizna i zbog toga su ta vozila izuzetno tiha i troše puno manju količinu energije. Ako pogledamo presjek, imamo čeličnu glavu, u sredini imamo mješavinu betona i gume za elastičnost i naravno za čvrstinu oni kažu sto godina može to funkcionirati čelične sajle koje drže dakle, čvrstinu tih pruga ovo je isto jedan od izuma jedan od vrsta kotača Uglavnom svih kotači su ujedno i elektromotori. Na taj način ste jako štedi na prijenosu. Znači nema mjenjača, zamajaca i ostalih, ne znam, ostali stvari gdje se gubi i energija i stvara se buka. Jedan od proizvoda su junitski linearni gradovi koji će povezivati otoke, razna naselja gdje je teško ili nemoguće izgraditi ceste, tako da će oni biti povezani. I čini mi se da je već u Ujedinjenim Arabskim Emiratima potpisan je ugovor od milijardu i pol dolara, vjerojatno će se nešto tako slično graditi. Evo vidite, ne narušava izgled okoliša, odlično se stapa i vrlo jednostavno, čak i pri brzinama vjetra od 100-120 km na sat oni se mogu kretati, testirano je radi sigurnosti. Koje su potrebe u svijetu? Pa gradit će se brze pruge, London, Berlin, Moskva, Vladivostok, dalje do Tokija, isto tako Barcelona, Moskva, naravno kasnije i ove drugi gradovi će se isto povezivati. Znači jedna brza pruga, 500 km na sat, znači praktički 2000 km za 4 sata. To avionski ne možete na, e, stići, osim ako nemate privatni avion. <clears throat> Australija ima velike planove, 40.000 km Skyway pruge namjeravaju izgraditi. Australija je ogromna. Puno se već radi, pripremljeni su predugovori, e, vjerujem da će se uskoro početi ugovori realizirati, projektira se na veliko, tako da im, tu će biti jedan od najvećih projekata. Rusija ima predugovore sa Skywayom za teretni program, kasnije će biti za brzu prugu Bolivija, Vijetnam, Ujedinjeni Arabske Emirati, njih sam već i spominjao preko 110 projekata, evo sad ovih dana imaju dnevno 2-3 sastanka sa raznim delegacijama, plan je da se 30 projekata započne i završe, Junicki je tu konzervativan, on kaže da će između 10 i 17 biti svakako pokrenuto ove godine 2017. ali ako bude sve u redu, bit će završeno znači i do 30. Inače da bi izašli van na burzu, dovoljan im je jedan projekat, ovog trena imaju potpisana četiri projekta u vrijednosti od 2,5 milijarde dolara. Tri projekta su u Indiji, to je e, sva tri, znači imamo i e, za prijevoz tereta, imamo i gradski prijevoz i imamo čak 70 km brze pruge. To će im biti kao test, a naknadno će se onda to još proširivati. Kanadi, SAD-u, dakle u čitavom svijetu, samo u okolici Hustena 11 projekata u vrijednosti od 10 milijardi dolara čekaju na potpis ugovora. Filipini, Čečenija, arapske zemlje, tako da ima stvarno ovaj, velikog potencijala. I u narednih mjesec-dva će biti potpisano oko 5 milijardi dolara, znači 2,5 milijarde smo već potpisali. Ovo je park. dakle jedna trasa za teretni promet će biti proga 7. gotova. Biće završena pruga za junibus za Unibike smo svjedočili u krajem 11. mjeseca, znači probni probne vožnje su već bile izvršene i ova krajnje desna za brza pruga prije 2-3 tjedna su dobili građansku dozvolu za još dodatnih 16 km tako da ove godine će tu Juni Speed voziti brzinom 500 km na sat. Rekao sam delegacije dolaze, Prošli tjedan je bila delegacija iz Njemačke, iz Ujedinjenih Arabskih Emirata su bili ovi dana. <clears throat> Austrijska delegacija treba doći. Tu možete u vijestima stalno čuti, slušati, čitati koje sve delegacije dolaze i kako se sve ovaj, dalje razvija. Ne znam da li me čujete i dalje ako može neki plus ili petica da slučajno ne pričam u prazno evo split me čuje zagreb me isto čuje odlično imam grlati glas A ono što moramo ovih dana napomenuti je vrlo važno da E, prelazimo iz osme u devetu fazu i to će biti najveća promjena što se tiče i e, rekao sam rizika, znači prelazimo u vrlo, vrlo e, malo rizični malo rizičnu fazu ali isto tako se i diskonti mijenjaju danas za 1 dolar ako kupite recimo ovaj inotrans paket dobijete 150 dolara, jer za 1000 dolara će vam se pripisati 150 tisuća dionica. E, nemojte misliti kako se faze budu smanjivale, da će ljudi gubiti interes. Nasuproto, e, upravo sada, već u osmoj fazi su počeli dolaziti veliki investitori, koji investiraju po stotine, pa čak i milijone dolara. Znamo informaciju da je čovjek iz Slovačke, bio nedavno i 5 milijuna je investirao. Tako da, sa takvim investitorima isto pregovaraju, otvorit će Indiju i Kinu za investicije i na taj način će dionice vrlo brzo nestati. Onaj tko još ne zna, šestom mjesecu 2014. izdano je 60 milijardi dionica, a onaj tko zna, prošli tjedan smo radili certifikat za 40 milijardi. Znači, ako računamo još ove otplatne na rate dionice, onda možemo reći da ima negdje između 10 i 15 milijardi, jer 5 milijardi je sigurno u otplati. Tako da uskoro, znači ove dionice neće biti. Biće ih još neko vrijeme. Jer kad se rasprodaju svi 60 milijardi, oni neće izdati nove osnivačke dionice, jer osnivačke dionice vlasnici će imati pravo na dividendu iz svih ciljanih projekata. To je toliko velika stvar, to znam da mnogi još ne možete ni zamisliti, ali e, rekao je gospodin Junicki, ako sada imamo 5 milijardi, mi ćemo težiti da ovu i sljedeću godinu potpišemo ugovore za 50 milijardi to će jednog dana biti 500 milijardi, možda i bilijun i više. I sad razmislite koliko je to prometa i koliko je to novaca. Mi ćemo već za 2017. u 2018. dobivati dividende, bez obzira bili na burzi ili ne. Firmi je čak i bolje da što kasnije ide na burzu. Međutim, kad se izađe van na burzu, onda ako ima 30-50 ciljenih projekata, onda te cijene dionica mogu samo rasti. Što se tiče unutarnje burze, kad se rasprodaju svi paketi, svi dioničari će moći razmijeniti svoje dionice, odnosno prodati ili kupiti. To će već cijene biti nekoliko desetina centi, znači neće už biti jedan dolar kao što će biti na burzi, ali ako je mala potražnja, može čak i biti jedan dolar na unutarnjoj burzi. Dakle, to ćemo vidjeti. Znači, za 1000 dolara ćete imati 150.000 dionica, sa danom izlaska na burzu, početak 2018. u planu, bit će to 150.000 dolara vrijednosti. Ako netko drugi puta kupi taj paket, dobit će 200.000 dionica, a treći put 250. 000 dionica. Imamo i ove veće pakete e, koji se isto kupuju. 5.000 e, dolara jednokratno dobijate 1.200.000 dionica e, i dobijete zasađeno e, jedno drvo u Ekotehno parku. Za 10.000 dolara dobivate 2.650.000 dionica, e, jutros danas ponedjeljak jutro smo uplatili jedan takav paket. Zatim za 25.000 dionica dobivate 6.875.000 dionica. I za 50.000 dolara dobivate 14.500.000 dionica. To je inače i najveći paket. Isti ti paketi se mogu uzimati na rate. Dakle mjesečno 500 dolara 10 mjeseci imate 1.150.000 dionica. Za 1.000 dolara mjesečno 2,5 milijuna, za 2.500 dolara mjesečno 6 milijuna 600 tisuća i za 5.000 dolara dobijate 10, nakon 10 mjeseci 14 milijuna dionica. E, najmanji paketi su e, start paket, on je inače 25 dolara mjesečno, međutim sada još uvijek traje akcija, Uh, osim 22.500 dionica, prvi, prvu i drugu ratu platite odjednom, to će vam ponuditi ako ovaj paket odaberete, dobit ćete još dodatnih 5.000 dionica, znači 27.500 dionica. To je ukupno 9 mjeseci. Znači cijena tog paketa u konačnici vas košta 250 dolara. Senior paket 50 dolara mjesečno, on košta 400 dolara, dobiva se 40 tisuća i ako ste prva, prve dvije rate platili odjednom, još 8, znači 48 tisuća dionica. Steady paket 100 dolara mjesečno, znači prvi mjesec 200 i narednih 8 mjeseci po 100. Dobijate 190 tisuća dionica. Biznis paket 200 dolara mjesečno, odnosno prvi mjesec 400 i naredni 7 mjeseci po 200. Imate 315 tisuća i 63, znači 378.000 dionica. To je taj paket što ja uvijek kažem, ako nekoga zabrinjava mirovina, penzija, jednog dana nadamo se da će od same dividende moći uživati, lijepo jer vjerujem da će imati dobru, dobru, mirovinu samo od ove dividende ako ne bude prodao nešto dionica. Imamo i dječje pakete, znači 65 dolara mjesečno, ide se na 9 mjeseci, dobija se 108 tisuća dionica. Studentski paket nosi 270 tisuća dionica, 150 dolara mjesečno. O možete kupiti samo na maloljetnu djecu. Imamo i biznis start paket, 75.000 dionica ako platite 2 mjeseca po 300 dolara. Ako odmah platite oba mjeseca dobit ćete 99.000 dionica, znači dodatni 24.000. Imamo i tablicu. U tablici možete kupovati sa sva tri računa u Skyway-u, znači i sa osnovnog računa, sa bonus računa i sa share računa. I moj je savjet da sedmog, trećeg potrošite share račun, znači da si kupite ovdje od 15, 30 dolara, 60, 130, znači ako imate ne znam 125 dolara, na share računu i još dodate 5 sa nekog osnovnog računa, možete kupiti, znači možete povezati i kupiti taj paket od 103 dolara, dobit ćete 11.050 komada dionica. Ovo je cijena sa danom izlaska na burzu, a ovo je diskont. Ovdje se kupuje, samo kliknete na plus, dolje idete na checking i ono potvrditi kao i sve ostalo. Znači trebamo share bonus koji ima iskoristiti do 7. ožujka, zato što poslije toga će diskont biti umanjen. Evo, tu se može vidjeti, dakle, malo ću kasnije još reći o tome, ali u devetoj fazi će biti za 1 dolar 100 dionica, što će također biti odlično za velike pakete do 225 jer će i veliki investitori ulazit kad bude 1 ja naprema 40, pa i čak kad bude 1 naprema 20. Jer za uloženih 100 dolara dobit će 2000. Moja preporuka za plaćanje, evo ja sam neki dan iskoristio svoj Bitcoin račun, uplatio sam, novac je u trenu bio znači u Skywayu. Znači Bitcoinom možete plaćati, ako koristite neke od ovih procesora, OKP, Perfect Money i tako dalje, isto funkcionira. A e, ADV Cash svakoga može otvoriti za jednu minutu, na internetu kasnije se verificira i onda možete putem banke uplatiti na ADV Cash. Iz ADV cash ide instant, znači u sekundi, na Skyway. ADV Cash je imao donedavno i uplatu preko Visa i Master kartica. Trenutno pišu da ne funkcionira. Nadam se da će oni to upravo i popraviti. Ili ostaje mogućnost direktno znači uplatu na Skyway račun. Trenutno imaju u Češkoj, znači u Europskoj Uniji, račun od 5000 dolara pa na više možete uplaćivati putem Swifta bankovne Doznake, devizna doznaka, IBAN, uplata kako god hoćete. Možete nazvati. Od 1 do 5 dana piše da da stiže novac na, na njihov račun, a dev keš od 3 do 5 dana. Za svoje uplate ćete dobiti i certifikat, ne bude odmah gotov, tako od između 2 i 5 dana, kasnije ga možete skinuti ako želi netko može si certifikat naručiti. Za 10 dolara vam izrade original certifikat i pošalju na adresu koju ste naveli za dostavu. Nakon što se iz Skyway Capitala prebaci novac u holding i bude spreman za izlazak na burzu, dionice, dobit ćete još jednu ovako potvrdu od, sa potpisom Anatolije Junickog Znači to je isto potvrda da vam je novac spreman tamo u holdingu. Inače, ovo, ovo neće jel, narušivati nikak ni krajolik i svugdje će se moći voziti znači bez zagađenja bit će stvarno fantastično e, još sam htio reći o informacijama mi smo ovih dana imali u osijeku jedan sastanak pa oni koji su bili nešto su i čuli ali evo ovo su zadnje informacije inače ako još do sada niste čuli gospodin Junicki je postao počasni dopredsjednik arapsko slovačke zajedničke gospodarske privredne komore. To je jedna velika čast. I, e, inače, ovaj desno je Sergej Sibirjakov, on nam drži webinare. Znači, svake srijede od sada od 19.30 ćemo imati webinare sa ruskog direktno na hrvatski prijevod. Ovaj e, ovo je gospodin koji je e, predsjednik slovačko arapske zajedničke gospodarske komore. To je gospodin Junicki u sredini. Ljevo od njega je Viktor Baburin, desna ruka i glavni pregovarač u svim projektima. Ovo je Solar František, on je regionalni lider za Slovačku, jedan od najuspješnijih ljudi u Skyway Capitalu. I Alex dojev on je jedan od većinskih investitora u Skyway -u i on nam drži isto webinare. Prošli tjedan je on držao baš za Hrvatsku i za Njemačku webinar. Evo, tu je potpisan, odnosno dano mu je to odličje. Pa su mu i čestitali. A, trenutno je aktualna tema, za veliki poznati skijaški centar u Turskoj, Eider 3200. Oni namiravaju uložiti izvestnu sumu novca u skijaške centre. Izvestna suma znači milijarde dolara. I grad Erzurum, gradonačelnik se zove Mehmet Sekmen, on je pred velikim lokalnim investitorima, to je baš ova slika, izjavio da će se u ta konakli naselja uložiti ogromna suma novca u 2017. godini. Dalje rekao je, ljudi će putovati Skyway prijevozom i uz Božju pomoć gradska jezgra će biti povezana sa planinama. To je prenio poznati časopis, tako da e, turski časopis tako da oni su već bili nekoliko puta kao delegacija evo baš sad na youtube je novo jučer prekvičer izdana njihova delegacija samo se čeka da se potpišu u gore. ali oni već i u novinama i na tim gradskim vijećima e, raspravljaju o, o tome zatim jedan poznati časopis u Rusiji, Elektronika Info, oni su naveli, između ostalog, da je automatizirani sustav kontrole, to je sada najaktualnija tema na području visokih tehnologija. U Skyway -u je vrlo jednostavan za korištenje. Jer vi znate da Mercedes testira znači vozilo bez vozača i to je sve super ali to je još jako, jako teško ubaciti u promet kada imate svakakih vozača i sposobnih i nesposobnih da bi se izbjegle znači izbjegle prometne nezgode. A Skyway i njihove kombinacije prometnih i infrastrukturnih sustava razlikuju od ostalih rješenja koje postoje u svijetu i Skyve je stvoren kao istinski inovativna tehnologija kaže magazin Elektronika Info to je isto ovaj velika čast što se na sve više i više predstavljaju i pišu o nama Ovdje smo se ponovo vratili na dionice znači imamo još kad uđete u back office možete vidjeti desetak dana nisam danas ni stigao gledati E, znači e, prvoga, odnosno sedmog ožujka e, će se mijenjati diskont, pa smo to stavili isto u važne informacije. E, ovo tu je provincija, odnosno jedna e, država u Indiji i tu su potpisana znači, ta tri projekta, tu su gospodin Viktor Baborin i Junitski bili. I potpisali ugovore vrijednosti 922 milijuna dolara. Indici su toliko fleksibilni da će promijeniti zakone za bilo što samo da se izgradi znači što prije ta brza pruga. I oni sada već rade projekte. Skupljaju investitore da se to što prije potpiše. Odnosno, da se potpisano realizira. <kuh> znači. Nekoliko mjeseci rada sa indicima. Dogovori. Uspješno je potpisan trilateralni sporazum o ulaganjima. A nakon revizije indijske strane započeo studij projekte izvedivosti. Znači, urbani transportni sustav, priključni vod i dva grada će se povezati, a to će biti ovaj Hazari i ranči. Inače glavni grad ove države. U isto vrijeme će u Indiji to stvoriti oko tisuću radnih mjesta, što je izuzetno zanimljivo znači i za Indijce. I ono što je bitno, da je i gospodin Junicki probio led i sad niko više ne može reći da je to neka budućnost, da je to još ne znam u oblacima, evo sada je to realnost i uskoro će početi i gradnja. Da li je u Indiji potreban Skyway, pa prosudite sami. Ja mislim da, da njih ima malo više nego nas tu u Hrvatskoj, ne znam, Srbiji, odakle me slušate sa Kosova. <laughs> Indijaca ima malo više. Ako ne bi znali da se radi o vlaku, teško da neko vidi vlak od ovih ljudi. Zašto su oni išli u Indiju? Pa zato što je tamo najveći problem transport i što e, toj državi i ljudima, građanima Indije je to prijeko potrebno. Zato će sada pokrenuti i Filipine i Maleziju e, gdje, gdje stvarno je to potrebno, gdje će se milijuni ljudi e, voziti. I kad se pokaže to kao korisnim i brzim sredstvom prijevoza, onda će sve više i više se, se graditi. Inače, što se tiče novosti, pošto već četiri osobe su postigle nivo top eksperta u Skyway-u, bit će dva nova nivoa. Sljedeći će biti Sky Expert i najveći nivo će biti VIP Investor. Tako da Skyway Capital namjerava i dalje raditi, znači neće se završiti sa prodajom ovih osnovnih dionica, bit će kasnije i puno ovaj, novih stvari koje će uvesti tako da će se moći širiti mreža, znači oni koji žele širiti mrežu, ovdje imamo investitore, mi poštujemo i one male sa 15 dolara i one velike sa 50 tisuća, Znači sve investitore poštujemo. nitko ne mora nikoga učlaniti ako neko ima novaca, nek si kupi dionice i nek sačeka, kasnije može baratati, nešto prodat, nešto zadržati za dividendu, svako će sam odlučiti. Čak kad krene unutarnja burza, kažem, ako netko bude želio prodati dio svojih dionica, to će moći napraviti, vrlo jednostavno, imali smo prilike raditi sa tako sličnim sistemima, dionica pa ćemo lako i to naučiti. Na 12 jezika imamo back office koji je sada dostupan. Molim vas svi koristite novu stranicu, znači nemojte onu stra, staru. Sad sam zadnjih 7 dana čuo dvije osobe da još koriste staru stranicu i naravno tamo već 60-70% funkcija ne funkcionira znači samo nju Skyway stranicu i to je jako bitno. Kratko ću samo reći, još imamo par minuta. Ako nekome preporučite Skyway, eh, jako je važno, jer ja sam 24 godine u marketingu, eh, sretao sam, radio sam sa puno kompanija. Eh, u Skyway se ulazi besplatno. Znači, registracija i da postanete član da potpišete ugovor da prihvatite njihove uvjete je besplatno. Čim se učlanite, vi možete naći nekog investitora gdje ćete za sve direktne imati 15%. Znači, ako neko investira 100 dolara, vi ćete dobiti za dvije minute najkasnije 15 dolara na vaš račun. Mailom će vas sistem obavijestiti da vam je netko uplatio taj iznos. A sutra dan ujutro, negdje oko 7 sati po našem vremenu, ćete dobiti SMS poruku koliko ste prethodni dan zaradili. Svake nedjelje ćete dobiti tjedni izvještaj na SMS poruku koliko ste zaradili. Znači nema tjednih obračuna, nema mjesečnih obračuna, zarada je instant. Taj novac koji dobijate možete ga iskoristiti odmah, kupiti sebi dionice, možete ga poslati sebi na vaš bankovni račun ili ADV cash ili Bitcoin, već što želite, minimum za isplatu je 30 dolara. U roku od 24 do 48 sati će vam sredstva biti doznačena na vaš račun. Ako vaši suradnici nekoga učlane, druga linija imate 4%, na treću liniju 2% i na četvrtu liniju 1%. Kada je Skyway ovo prije godinu dana uveo u program, onda su počeli prodavati dionice. Do tada je išlo jako, jako sporo i 15. faza bi bila možda između 7 i 8 godina. Kad su uveli ovaj marketing unutra, to su Slovaci razradili se njima u Moskvi, onda je krenula i prodaja i zato sada tako dobro funkcionira. Sljedeći nivo, kad ste vi investirali vlastiti 100 dolara, našli ste dvije osobe koje su investirali 100 dolara. Postajete konzultant, niste više partner. Imate 15% na direktne, 5% na drugu liniju, 3% na treću, 2% na četvrtu i 1% na petu dubinu. U raznim marketinzima za ovo se mora čovjek potruditi, raditi mjesecima, puno više prometa da bi dobio do pete dubine. Vi koji ste radili neki posao znate o čemu govorim. Treći e, nivo je lider. E, za lidere trebate imati 200 dolara vlastite investicije, tri direktne osobe koje su investirale 200, i vaša vlastita i prva linija treba iznositi minimum 2000 dolara tada dobivate 15% na prvu, 7% na drugu, 5%, 3%, 2%, 1% na šestu dubinu. Osim toga, dobijate 15% na share račun. To znači ako ste zaradili 1000 dolara, taj tjedan ili taj dan, dobit ćete još 150 na share račun i ako se sjećate iz one tablice, možete kupiti sebi dionice. Znači taj share račun ne možete izvaditi van novac, možete kupiti dionice. Što nam je svima cilj. Jel? Zatim imamo sljedeći nivo master. Za mastera treba imati vlastite investicije 1000 dolara i imati tri direktna lidera. A sa vlastitom investicijom i prvom linijom treba imati 5000 dolara. do devete dubine imate pravo provizije. Znači 15,7,5,4,3,1,0,5,0,5,0,5. 0, 0, 0, Inače, master dobija 30% na share račun. Znači na zarađeni bonus još 30%. Imamo još dva nivoa. To je ekspert. Ekspert, je osoba koja ima vlastite investicije 5000 dolara, ima 3 mastera, jedan čak ne mora biti direktni, može biti negdje iz dubine, i 10.000 prva linija i vlastite investicija investicije, znači 10.000 dolara. Ekspert dobija 16% direktno, pa 7, 5, 4, 3, 1, 0, 5, 0, 2, 20 dubine i ekspert kao što vidite ima 40% na share račun. Imamo još top ekspert, četiri osobe trenutno u svijetu su postigle top ekspert. Vlastica investicija 10.000 dolara, imati tri eksperta i prva linija je vlastita 30.000 dolara. Top ekspert dobija 17%, pa sve do 24. dubine gdje ima 0,1%. I on ima 50% share računa, na share račun. Znači ako je zaradio 1000 dolara, taj dan dobit će još 500 dolara na share račun, odakle si kupuje dionice. I još jedna stvar što je isto bitna za sve koji su aktivni, ako imate u ovom mjesecu kalendarske od 1. do 31. 5 prodaja, tada osim 15% dobijate još 1%. I tu ćete dobiti i share bonus. Znači, bez obzira koji ste nivo, dobit ćete 15% share bonusa. Ako imate 10 prodaja, znači 10 uplaćenih rata ili 10 paketa, dobit ćete plus 2%, znači 17% na sve direktne. I sa 20 prodaja u mjesec dana imate 18%. Kada postignete recimo 10 prodaja, dobit ćete 1% na sve. Čak i na one koji su prije bili u ovaj, kupili paket. Isto tako sa 20, onda sistem odmah izračuna i još 1% vrati na sve do uplate. Evo, to izgleda ovako. Znači, ova osoba je u ovom mjesecu imala 29 uplata. To znači da osim 15% dobiva još 3% na sve direktne. Evo, ja bih imao toliko za večeras. Ako imate još...